20 godina samostalnog poslovanja koje se sasvim logično nastavilo unutar reorganizacije Auto Hrvatske kao nekada najpoznatijeg brenda zaduženog za brigu svih vozila, dio je povijesti BIM d.o.o. Bicikli i moto opreme. Specijalizirani je ovo dućan za sve što ima veze s biciklima i motorima. Tako ovdje u Draškovićevoj 47 možete pronaći kvalitetu na 2 kotača koja se krije iza austrijskog brenda KTM. A ako ste vjerni italijanskoj proizvodnji bicikala, u BIM-u možete pronaći i najnovije modele izišle iz talijanskih tvornica Torpedo i Lombardo. Nekoliko tisuća artikala, osposobljeni zaposlenici koji odgovaraju na svaki vaš upit o sve priznatijim prijevoznim sredstvima na 2 kotača. Dodatna oprema i rezervni dijelovi, a odnedavno sve ovo možete pronaći i u Maksimirskoj 56 gdje se nalazi i servis za bicikle. Od kotača do motorističke opreme i kacige Nolan proizvedene u Italiji kao kraljice sigurnosti. Pronađite na adresi Draškovićeva 47. Više informacija nađite na www.bim-bike.hr.